Za mene ova predstava je stvarno privilegija. Mislim da je to nešto o čemu sam sanjala da bi gluma mogla imati tu jednu čarobnu moć. Čarobnu moć i privilegiju komuniciranja neke ideje, neke teme u koju ja osobno vjerujem i privilegija da o tome progovaram kroz gotovo sat vremena koliko traje predstava. Jako je lijep osjećaj, naravno, čuti kad su pozitivne reakcije i stvarno, evo, ja želim vjerovati da kroz ovu predstavu, kroz ovakve procese, kroz ovakve teme, da utječem bolje na ovaj svijet oko sebe, da pomažem mladim ljudima i evo, želim koristiti umjetnost u tu svrhu i dalje. Kod ove predstave događa se doslovno jedna vrsta magije, a to je da se događa kao neki vakuum kad krene predstava i stvarno mi sa scene imamo dojam da nas ljudi ono gledaju i su se ono kao u dahu i onda završimo i onda bude jedan ovako ispuh. Vrlo često nam puno profesora, roditelja, učenika komentiraju kako su doživjeli, imaju potrebu reći neki svoj dojam, neku svoju situaciju i stvarno je kroz to, kroz sve te reakcije na doslovno svakom mjestu koje smo do sad bili, bilo to škola, bilo to simpoziji, bilo to festivali, stvarno su jako, jako pozitivne reakcije od svih i naravno nas to kao izvođači jako veseli i kao cijeli autorski tim, jer onda stvarno i vjerujemo u to što radimo, da to sve skupa ima smisla. Ono što je zanimljivo još kod ovakve vrste procesa, nemate od starta tekst. Ne znate na prvoj probi kakav će ispasti finalni rezultat. I tu ako se ne dogodi naprosto jedna kemija, jedno veliko povjerenje, prema redatelju, prema autorici teksta, prema kolegama na probama, onda nema šanse ni da će se dogoditi dobra predstava. Ono što bih još istaknula kao glumački dio u procesu u nastajanju, svakako je izazovno kad si ravnopravni suradnik, autor u komadu i kad nekad kroz improvizacije koje su nam zadavali Nina i Tina tvoje riječi zapravo završe u finalu teksta. Tako da je nekako odgovornost kao glumice, kao autorice unutar ove predstave bila čak puno veća nego inače u standardnim probama koje imamo kad radim kao glumica.